Oporba je zbila redove i krenula u saborsku bitku s jednim ciljem. Ministru Barišiću trebamo izglasati nepovjerenje. Što se tiče krivnje u optužbi za plagijat, izjavljujem da nje nema jer nema uopće djela. No oporba tvrdi, djelo je teško, prepisivao je i mora otići iz vlade. Ako prepisujete na državnoj maturi, automatski ćete biti isključeni iz sustava u tekućoj i sljedećoj godini. Što se događa sa ministrom? U prvom redu, on nije zbog toga trebao ni postati ministar. Plagiranje je smrtni grijeh u znanosti, kolegice i kolege. Smrtni grijeh. Goreg od toga nema. To nije pitanje osobe. Ja kolegu Barišića ne poznajem. To nije pitanje uopće da li je to ime ili prezime. To je pitanje standarda i ugleda nečega što nam je najvažnije za budućnost, a to je znanje i obrazovanje. Oporba ističe, mjerodavni saborski odbor donio je mišljenje da je ministar prepisivao, pa ako ne ode on, onda kažu treba smijeniti odbor. Pozivam vas, premijeru, da budete reformator, a ne falsifikator. Pa nije zadnja stvar na svijetu rekonstrukcija vlade. Premijeru rekonstrukcija vlade ne pada na pamet. Brani ministra i ponavlja, nije riječ o plagiranju, nego o pogrešci u jednoj fusnoti u znanstvenom radu. Da li je plagijat ne staviti referencu ovdje, na stranicu 301, na kraju fusnote broj 4, da li je to razlog za ostavku ministra? Od vas koji ste kasnije u ovoj vježbi ili igrokazu samo replika i odgovora ponavljali ponovno iste teze, lijepili etikete, prozivali ministra plagijatorom, mene falsifikatorom. Moram priznati da ste očito imali nekakav trening soundbite u zadnjih nekoliko dana, ali dobro. Osim toga, kaže premijer, i povjerenstvo sveučilišta dalo je svoje mišljenje. Povjerenstvo smatra da se u dostavljenim predmetima ne radi o plagijatu ili njegovim pojavnim oblicima. Što je kolegice Glasovac da vam dam, evo. I tako su ostali na suprotstavljenim stranama. Burna rasprava, ali u njoj nije sudjelovao HDZ-ov partner u vladi, MOST. Apeliram na kolege iz MOST-a. MOST je odlučio šutjeti u sabornici, a izvan nje su pojasnili. Da, mi smo sa svojim stavom upoznali i partnere. A zašto ne želite javno iznijeti? Pa zato što smatramo, znači, zbog funkcioniranja same vlade i činjenica koje su izašle, znači da ćemo stav donijeti tada, kada, odnosno stav imamo, ali da ćemo ga javno prezentirati kod glasovanja. No bez obzira na ishod glasanja, oporba je obećala. On će vam biti kamen oko vrata cijeli mandat. Neće biti dana da vam ne spomenemo da štitite plagijatora i plagijate. I neće biti vjerojatno dana da vam to novine neće pisati. Nakon što rasprava završi, Sabor o nepovjerenju ministru obrazovanja mora glasati najkasnije do kraja idućeg tjedna. Martina Kiseljak, Al Jazeera, Zagreb.